Državna uprava za zaštitu i spašavanje svake godine objavljuje natječaj na temu katastrofa i snaga zaštite i spašavanja, koji je namijenjen djeci od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta. Za srednje škole u kategoriji fotoradova, ali tu nažalost ove godine milanske nismo imali odaziva. Međutim, imali smo jako puno likovnih radova i zbog toga smo željeli organizirati ovako nešto da bi ih svi pokazali, jer mislim da su zavrijedili da se vide i koliko su se djeca trudila. Znam da ni školama ni vrtićima nije lako u svoj opsežan program ubaciti još nešto ovako. Uz otvorenje izložbe autorima najboljih radova dodijeljene su zahvalnice zbog čega su bili izrazito zadovoljni i ponosni. Mi smo se trudili napraviti jako crteže i pobjedili smo i dobili smo nagradu. Iako je najmlađima zahvalnica i takako bitna, još je važnije ono što su i sudjelovanje u natječaju naučili. Pa ukupan cilj je u biti što više djecu naučiti, ne samo opasnostima, naravno to oni znaju, nego i kako privući i škole i vrtiće zapravo što više za suradnju, da i oni sami u školi, ne samo djeca nego i odrasli, zaposleni, shvate ozbiljnost koliko moraju zapravo se svi zajedno naučiti što raditi u slučaju nesreće. Dodjelu nagrade i otvorenje izložbe uveličali su plesni nastupi i recitacije, a neki talenti otkriveni su upravo pred našom kamerom. Na kridi staroj leži grad, kamenim pasom obasan, u valu plavom u suncu sja, blistamo na ljepši grad.